kada možemo onda očekivati pregovora? Ono što sam rekao sinoć, dakle početkom sljedećeg tjedna. Početak sljedećeg tjedna, s obzirom da je srijeda praznik, znači ili u ponedjeljak ili u utorak, kada bude i kad se dogovorimo, onda ćemo vidjeti na koji način ćemo obavijestiti javnost. Što mislite, kako su šanse da Domovinski pokret pristane? Dakle, ja uopće sad ne ulazim u šanse, ono što samo mogu ponoviti je što je naš stavište. Da, postoje razlike. Postoje razlike. Ali isto tako postoje stvari koje smo svi govorili prije ovih izbora. I stvari za koje mislimo da u Hrvatskoj duboko ne funkcioniraju, a da ih sada imamo priliku riješiti. Izdvojili smo kao prvu stvar pitanje glavnog državnog odvjetnika, Lex AP, ali ima i brojnih drugih. U zadnjih tjedan dana nametnulo se samo po sebi pitanje izbornog zakonodavstva. Ali mislim da su to stvari koje možemo riješiti kako bi Hrvatsku učinili malo boljom državom. I mislim da je to nešto oko čega se vrijedi potruditi, ali kažem, naš stav je jasan, znate koje su stranke javno istupile i podržale ovakvu inicijativu, znate koje nisu, hoćemo li se dogovoriti ili ne, ja vam to u ovom trenutku ne mogu reći. Ali mislim da su ove stvari o kojima pričam, a to je u stvari suštinska i dubinska borba protiv korupcije, kako bi Hrvatsku učinili boljom, kako se korupcija koja se evidentno događa ne bi pometala pod tepih i još iskrivala, pa da nas kradu, a da o tome ne smijemo niti pričati, da su to stvari koje treba ispraviti. I mislim da za to postoji mogućnost i nadam se da će biti dobre volje da se ta mogućnost iskoristi.